Plenkovića, čuli smo hrvatskog predsjednika koji se izrazio protiv takvog sastanka i takve odluke. Kakav je vaš stav budući da evo i njemački socijaldemokrati i zeleni očito ulaze u takav dogovor, spremni su sudjelovati po prvi put na vrlo eksplicitan način u isporuci onog jurišnog oružja u Ukrajini? Zahvaljujem se. Dakle, vi znate da je Hrvatska već sudjelovala u dostavi vojne opreme Ukrajini i da su zapravo sve političke opcije u Saboru bile za to. Što se tiče ovog novog dogovora oko možda puno eksplicitnijeg načina pomoći Ukrajini, mi zaista smatramo da sva pomoć koja sada Ukrajini treba da se obrani od ovog apsolutno katastrofalne agresije, da joj treba dati. I da joj trebamo dati i mi koji smo u njenom okruženju i koji smo Europa kao i Ukrajina. Dakle, Ukrajina također zemlja koju smatramo nekim našim krugom. Tako da ja tu ne vidim problem, čak niti ne vidim da je to tako veliki iskorak. I do sad se slalo oružje. Ono što je sada je da se to radi koordinirano i dobro je da je koordinirano. Meni se to čini da je to dobro. Iskorak možda za Njemačku koja se dugo nečkala oko toga, ali kako doživljavate izjave hrvatskog predsjednika, vrhovnog zapovjednika, koji je eksplicitno protiv toga, koji kaže da je to pogrešno, da Hrvatska ne bi trebala u tome sudjelovati, da ni NATO ne bi to trebao raditi, da je to pogrešan put i evo sad zapravo Hrvatska je svrstana u grupu zemalja koje jedine nisu da pružaju nikakvu pomoć. To nije točno. To je apsolutno netočno. Hrvatska je dala svoju pomoć, ali takvim svojim potezom on sam na neki način gura Hrvatsku u tom smjeru. Evo sad je u ovom trenutku u posjetu Mađarskoj koja je jedina koja nije pružila nikakvu pomoć. Gledajte, mi smo to već nekoliko puta rekli pa ću reći ponovno. U tim dijelovima ne slažemo se sa politikom ureda predsjednika. Evidentno je da on vodi drugačiju politiku od one politike koje zapravo zagovaraju gotovo svi klubovi u Saboru, pa na kraju u konačnici i vlada. Ali nije problem u razlikovanju politike klubova zastupnika i ureda predsjednika. To je normalno, jel? Ono što nije dobro je da se ured predsjednika i vlada ne dogovaraju i nemaju konsenzus oko toga kako ćemo nastupati oko danas ključnih vanjsko-političkih pitanja i to pitanja nacionalne, evropske i globalne sigurnosti. To je naš stav da tu apsolutno na njihovoj razini moraju moći sjest, dogovorit se i pjevat istu pjesmu.